Glava 20. Vino je podsmjevač i silovito piće nemirnik, i kogod za njim luta neće biti mudar. Strah je carev kao rika mladoga lava, i koga draži, griješi svojoj duši. Slava je čovjeku da se okani svađe, ako je god bezuman, upleće se. Radi zime ljenivac ne ore, prosi o žetvi i ništa ne dobija. Savjet je u srcu čovječijem duboka voda, ali čovjek razuman crpe ga. Najviše ljudi hvali se svojom dobrotom, ali ko će naći čovjeka istinita? Pravednik jednako hodi u bezazlenosti svojoj, blago sinovima njegovim poslije njega. Car sjedeći na prijestolu sudskom rasipa očima svojim svako zlo. Ko može reći, očistio sam srce svoje, čist sam od grijeha svojega. Dvojak poteg i dvojaka mjera, oboje je mrsko Gospodu. Po djelima svojim poznaje se i dijete, hoće li biti čisto i hoće li biti pravo djelo njegovo. Uho koje čuje i oko koje vidi, oboje je Gospod načinio. Ne ljubi sna da ne osiromašiš. Otvaraj oči svoje i bit ćeš sit hljeba. Ne valja, govori ko kupuje, a kad otide, onda se hvali. Ima zlata i mnogo bisera, ali su mudre usne najdragocijeniji nakit. Uzmi haljinu onome koji se podjemči za tuđina, uzmi zalog od njega za tuđinku. Sladak je čovjeku hljeb od prijevare, ali mu se poslije napune usta pijeska. Misli se utvrđuju savjetom, zato razumno ratuj. Ko otkriva tajnu, postupa nevjerno, zato se ne miješaj s onim koji razvaljuje usta. Ko psuje oca svojega ili mater svoju, njegov će se žižak ugasiti u crnom mraku. Nasljedstvo koje se ispočetka brzo dobija, ne biva na pošlijetku blagosloveno. Ne govori, vratit ću zlo. Čekaj Gospoda i sačuvat ćete. Mrzak je Gospodu dvojak poteg i mjerila lažna nisu dobra. Od Gospoda su koraci čovječi, a čovjek kako će razumjeti put njegov? Zamka je čovjeku da proždre svetinju i poslije zavjeta opet da traži. Mudar car rasipa bezbožnike i pušta na njih kolo. Vidjelo je Gospodnje duša čovječija, istražuje sve što je u srcu. Milost i istina čuvaju cara i milošću podupire svoj prijesto. Slava je mladićima sila njihova, a starcima čast sjeda kosa. Modrice od boja i udarci koji prodiru do srca jesu lijek zlome.